Skoro godinu dana trajao je idiličan brak između HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA u Gradskom vijeću Mostara. Sve dok nije došlo do nesuglasica i to oko međunarodnih dužnosnika. Naime, predsjednik Gradskog vijeća Sale Marić predložio je da se Erik Nelson, veleposlanik američki u Bosni i Hercegovini, i Johan Saltler, šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, proglase počasnim građanima Mostara. Velika većina vijećnika izglasala je i podržala je taj predlog, te je Sale Marić, predsjednik Gradskog vijeća, zakazao svečanu sjednicu kako bi se u stvari i ta procedura ispoštovala, odnosno kako bi im bila uručena priznanja. Međutim, na to se oglasio i gradonačelnik grada Mostara, Mario Kordić, kazavši kako procedura oko zakazivanja sjednice nije ispoštovana u potpunosti zato što Salimu Mariću suglasnost nisu dali njegova dvojica zamjenika. Podsjećam i na član 27 statuta grada, koji izričito navodi da je predsjednik Gradskog vijeća odgovoran za rad Gradskog vijeća, te da gradonačelnika obavještava o donesenim odlukama i predstavlja vijeće u javnim prilikama. Danas su se ipak sastali predsjednik Gradskog vijeća Sale Marić i zamjenici Zelenika i Milivojević, te su se složili kako se ne slažu oko tumačenja poslovnika. Potpredsjednik Zelenika i ja smo ostali pri stavu da sjednica nije sazvana po poslovniku, a predsjednik Gradskog vijeća je mišljenja i ostaje pri tom svom stavu. Kao gradonačelnik inzistiram na poštivanju procedura i takav pristup ne smatra miješanjem u rad Gradskog vijeća. Drago mi je da je kolega Marić reagirao pozitivno na sugestiju o poštovanju procedura. I ono što je danas dogovoreno na ovoj sjednici, odnosno na njihovom sastanku, jeste da će se naknadno dogovoriti o novom terminu svečane sjednice na kojem bi Nelsonu i Saltleru trebalo biti uručena priznanja počasnih građana grada Mostara. Za BHT1, Ivana Vidmar.